U cijelom svitu svjedoci smo nemira, najglasnija smo točka u beskrajnoj tišini svemira. Veliki uzima tuđe bez da pita, nestaju tragovi nekog boljeg svita. Iz ukrasnog papira demokracije izašli su pokloni fašizacije. Otvaraju ormare ideologije stare, prostor se sužava, cijeli svit se naoružava. Oružje postaje garant mira, dok u pozadini ratna glazba svira. Antifašizam se naziva komunizam, prevladava primitivizam. Politika hoće razum svladat, zavadi pa vladat. Pomoći nam nema, sa svake strane ekstrem vuče ekstrema. Jer ako nisi livo, sigurno si desno. Svađaju nas svjesno, neutralnima postaje tjesno. Ljudi počinju na ljude skakat, hoće li opet sirotinja za sinovima plakat? Što nas to u zlo tjera? Kako se tumači vjera? Koja je to mjera? Da li su to sile entropije? Da na vlast dolaze Hitlerove kopije? Dignimo u zrak dva prsta, ljudi ista smo vrsta. Od dna do vrha jedna nam je svrha, da po Božoj volji ostavimo ovaj svijet bolji. Budimo jedni drugima sestra i brat, širimo ljubav, a ne rat. Oblači se crna boja, umjesto razuma zavladala je paranoja. Pitam se da li se povijest uopće čita, dok se čita da li se upita. Kakva bi bila sudbina Splita da smo ostali u tom mraku s podignutom rukom u zraku, kada nas se majka odrekla u fašističkom braku. Mogu li to reći bez da branim petokraku, da ne platim cijenu, da mi ne viču Jugoslavenu? Di si bija 91. niko više ne pita, važnije jesi li bija protiv Tita. u svitu nestaju neki stari savezi, svakakvim majmunima otvaraju se kavezi. Dođe mi da ih okupim za okrugli stol i budem ko oni naivni dječak Šta viče car je gol. Ljudi ne budimo volovi, da nam opet rovovi ne bi bili krovovi. Zar ćemo braneći svak svoju naciju Ugasit civilizaciju, ostat bez svega zbog šačice ega? može li svak sa sobom stat? Reć ne želim treći svjetski rat, I jedni drugima ruku dat, zapalit lulu mira, da se niko više ne nervira. bez obzira na vjeru ili boju, Zajedno popit koju i prisegnit dok držimo u zraku čašu. nećemo dirat državu vašu, a za uzvrat samo nemojte ni vi našu.